Švicarski ovčar pas je veliki, bijeli i elegantni kućni ljubimac, ali neka vas prelijepi izgled ne zavara, jer se radi o zaštitnički nastrojenom ovčarskom psu. Mnogi povezuju švicarske ovčare s nadaleko poznatim njemačkim ovčarima, budući da imaju slične pretke, ali jesu li oni doista slični? Prije nego krenemo s listom najvažnijih karakteristika, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojem Facebook profilu pomoć tipkice podijeli ispod videa kako bi i tvoji prijatelji i prijateljice vidjeli sve o prekrasnim švicarskim ovčarima. Slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika švicarski ovčar pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Karakteristike švicarskog ovčara izvrsne su za sve ljubitelje životinja koji žele predivnog, bijelog, elegantnog, veselog i izuzetno pametnog kućnog ljubimca. Iako švicarski i njemački ovčari imaju istog pretka i s time slične osobine, njemački ovčari imaju sve osobine izraženije i puno su ozbiljniji. S druge strane, švicarski ovčari su manje agresivni i ozbiljni te se ne koriste kao policijski, već kao terapijski psi. Zvuči dobro, zar ne? Švicarski ovčari su zaštitnički nastrojeni, pametni, živahni i oprezni. Tako radi se o prelijepim, pametnim i zaštitnički nastrojenim obiteljskim psima. Sve što ste do sada čuli je pozitivno, imaju li švicarski ovčari negativnih karakteristika? Pogledajmo sada kako se švicarski ovčar psi ponašaju prema djeci, strancima i drugim životinjama. Kako se ponašaju prema djeci? Oni su zaigrani, prijateljski i zaštitnički psići koji obožavaju djecu, a i djeca njih. Izuzetno su strpljivi s manjom djecom. Jednom riječju, švicarski ovčar je odlični kućni ljubimac za djecu. Ipak radi se o velikim psima koji mogu slučajno srušiti malo dijete, tako da trebate nadgledati igru. Također rano socijalizirajte svog psa i nadgledajte interakciju djece i psa. Naučite dijete da nikada ne prilazi nekom psu kada pas spava i jede, te da mu ne pokušava oduzeti hranu. Kako se ponašaju prema strancima? Iako se radi o zaštitnički nastrojenoj pasmini pasa, ovi psi nisu agresivni prema strancima, već se samo drže na distanci. Biti će nepovjerljivi, suzdržani, ali se neće bojati. Dakle, stranci se nemaju razloga bojati ovih predivnih bijelih psića. Kako se ponašaju prema drugim psima? Njihov zaštitnički ovčarski instinkt utječe i na njihovo ponašanje prema drugim psima i životinjama. Kako? Oni su poznati kao psi koji se vole držati na distanci od drugih pasa i životinja. Također, više preferiraju ljudsko društvo. Ipak ako ih se rano socijalizira s drugim životinjama i ako odrastaju s njima, smatrat će ih članovima svoje obitelji i bit će prijateljski nastrojeni prema njima. Zvuči dobro, zar ne? Je li švicarski ovčar agresivan pas? Švicarski ovčar je zaštitnička pasmina pasa koja štiti svoje obitelji sve one koje smatraju svojom obitelji. Prema ostalima, oni su nepovjerljivi, ali ne i agresivni. Izuzetno su inteligentni, znaju procijeniti situaciju i pred neprijateljima neće posustati. Jesu li švicarski ovčari vokalni? Švicarski ovčari vole lajati i mogu lajati jako glasno. Druga karakteristika, koliko dugo živi švicarski ovčar pas? Švicarski ovčar psi žive oko 12 godina. Gledaju li već tvoji prijatelji i prijateljice video? Ako ne, podijeli video i s njima, neka nam se pridruže i također ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljice životinja. Treća karakteristika, kako dresirati švicarskog ovčara. Dresura švicarskih ovčara je izuzetno lagana ako ispunite samo jedan uvjet. Koji? Vi morate biti vođa. Ako ste vi vođa i ako imate autoritet psa, tada će vas on slušati i nećete imati nikakvih problema s dresurom. S druge strane, ako niste, oni će preuzeti ulogu vođe. Uspješna dresura švicarskih ovčara zahtijeva poznavanje tehnika dresure pasa, postupnost, upornost i dosljednost, poslastice i pohvale i autoritet. Dakle, dresirajte svog psa od malena, nagrađujte dobra ponašanja i stvorite posebni odnos sa svojim psima uz pomoć tehnike pozitivnog poticanja. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi su izuzetno energični i vole sve aktivnosti s obitelji. S druge strane, jako se linjaju i potrebno ih je češati minimalno 2-3 puta tjedno. Peta karakteristika, težina. Ženke švicarskih ovčara teže 25-35 kg, a mužici 30-40 kg. Šesta karakteristika, visina. Ženke švicarskih ovčara visoke su 55-61 cm, a mužici 60-66 cm.
Sedma karakteristika jesu li skloni bolestima? U pravu radi se o zdravim psima, ali potrebno je prepaziti na znakove displazije kukova, alergija, epilepsije i nadutosti. Osma karakteristika, hrana za pse. Kao i kod svake pasmine pasa, savjetujem da odaberete kvalitetnu hranu kako bi pas bio zdrav i lijep. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Švicarski ovčar psi su dobar izbor kod tražite prijateljskog obiteljskog psa čuvara, psa za dresuru i psa za djecu. Švicarski ovčar psi nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtijeva pažnju, ne laje i koji će živjeti u stanu. Slijede slike švicarski ovčar pasmine pasa. Slika štenca švicarskog ovčara. Slika odraslog švicarskog ovčara. Slika starijeg švicarskog ovčara. Tako je ukratko, radi se o prekrasnom, bijelom, zaštitnički nastrojenom i izuzetno odanom obiteljskom psu koji je dobar izbor za aktivne obitelji sve i bez djece. Ovi psi zahtijevaju puno pažnje i vaše ljubavi, ali je i trostruko više vraćaju. Ako znaš da još neke karakteristike koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozvam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama, te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!